Ruski predsjednik Vladimir Putin sastao se s bivšim zapovjednikom plaćeničke skupine Wagner, Andrejem Troševom. Iz Kremlja kažu da su razgovarali o tome kako bi se postrojbe dobrovoljaca mogle boriti u zoni posebne vojne operacije, kako Rusija naziva invaziju na Ukrajinu. Također, navode da Trošev sad radi za Ministarstvo obrane. Smatra se ovo pokušajem Kremlja da pokaže kako je država preuzela kontrolu nad Wagnerom nakon neuspjele pobune protiv vojnog vrha, koju je u lipnju predvodio šef te skupine Jevgenij Prigožin. Poginuo je 2 mjeseca kasnije u padu aviona, a istraga i dalje traje. Andrej Nikolajević, želim početi ovaj sastanak obraćanjem vama. Na prošlom sastanku smo govorili o tome kako možete oformiti jedinice koje će učestvovati, prije svega u zoni specijalne vojne operacije. Sami ste se borili više od godinu dana u takvim jedinicama. Znate kako se radi, znate probleme koji se moraju riješiti kako bi borbe prošle što uspješnije. Iz Moskve izvještava kolegica Julija Šapovalova. Vjerovatno sada možemo utvrditi da je ovo novo poglavlje oružane grupe Wagner. Putin želi okupiti dobrovoljce kako bi popunio rupe u borbenim jedinicama u misijama, vjerovatno u oblastima gdje se vodi specijalna vojna operacija, kako Rusija naziva rat u Ukrajini. Razgovarao je o ovom pitanju sa zamjenikom ministra odbrane Yunusbegom Yevkurovim, u čijoj je nadležnosti borbena obuka ruskih oružanih snaga. Bio je također na čelu Ingušetije i general poznat od vremena rata na Kosovu 1999. Jevkurova smo vidjeli i u Rostovu na Donu, gdje je smirivao Jevgenija Prigožina tokom oružane pobune. Drugi sudionik ovog sastanka bio je penzionisani poručnik Andrej Trošev. On će vjerovatno preuzeti zapovjedništvo nad jedinicama dobrovoljaca. Trošev je bio dio zapovjedništva Wagnera, bivši načelnik štaba. Navodno, nije podržavao propali pokušaj pobune Jevgenija Prigožina. Prema riječima glasnogovornika Kremlja, Trošev sada radi za Ministarstvo odbrane. Bio je na čelu organizacije koja pruža podršku veteranima iz grupe Wagner. Nekoliko dana nakon pobune, Putin je održao sastanak s 35 zapovjednika Wagnera, uključujući Prigožina. I tada je jednom dijelu oružane grupe ponuđeno da odsele u Bjelorusiju. I navodno je Trošev tada imenovan zapovjednikom bivše oružane grupe Wagner, čovjek koji je pristao potpisati sporazum s Ministarstvom odbrane.